Zaista je evanđelje sila Božja na spasenje. To je nešto što treba se manifestuje kroz svakodnevni život. Što više budete, braći i sestre, svjesni ovih stvari, sve više ćete ih živjeti. To će se stvarno manifestovati. Djeca Božja ne mogu da budu nezadovoljna. Djeca Božja ne mogu da žive u grijehu. To je nemoguće. U Hristovom životu je grijeh uništen. Samo treba da vjeruješ u to. Kad budeš vjerovao sve više i više, to ćeš i manifestovati. Dakle, vjerujte, ne oslanjajte se na ono što vidite, što se dešava i što se. Samo ti vjeruj na ono što Bog kaže. Ostalo je na njemu. Hrist će da teče kroz tebe. Njegov život će teče kroz tebe da ispravlja krive drine u tvom životu. Ti samo vjeruj. Nemoj da se osvrćeš. Nemoj da ti neprijatelj govori, možda ti je pogrešna nauka, pa možda to nije tačno. Možda je to nešto što će jednog dana da bude, možda ti to nemaš danas. Možda to novorođenje, to je uvijek bilo, to nije toliko dramatično novo o čemu vi pričate. Nemoj da se oslanjaš na to, ove istine su veličanstvene, izvadi sve ove stihove i citate, to je desetine tekstova, stotine tekstova, to nije samo tu i tamo neka biblijska teza. Ovo su slavne istine koje su apostoli propovijedali na veličanstven način. I to je ono što je činilo da oni uzdrmaju svijet onog vremena. Ove istine, kad Božji narod počne da ih bude sve više svjestan i da ih živi, uzdrmat će današnji savremeni svijet. Vjerujte mi, braći i sestre, i Bog će se proslaviti. Ali sad krenite da vjerujete, sad krenite da rastete ovim istinama. Nemojte da gubite vrijeme na druge stvari. Ovo je realnost, treba da znaš ko si i šta si. Treba da znaš da si bezuslovno voljen i prihvaćen. Nemoj da tražiš iste uspjeh u ovom svijetu. Nemoj da tražiš bilo šta da se uzdižeš. Nemoj ništa da tražiš što će tebe da zadovolji, jer ti već sve imaš. Bog te zadovoljio, učinio te uspješnim, učinio te prihvaćenim. Samo što treba da vjeruješ u to. Čim povjeruješ, takav će ti doživljaj biti. Zato Hrist nije imao potrebu za uspjehom, za uzdizanjem i da traži nešto. Jer on imao to je njegov život bio. I sad, pošto mi sve to imamo, samo treba da vjerujemo u to, da bi to i doživljavali svakodnevno. Zato, ako ste nezadovoljni, problem je u tome što ne vjeruješ u ono što ti je Bog dao. Ne vjeruješ koliko te voli, koliko si prihvaćen u njegovim očima. Ne vjeruješ šta sve imaš. Još nisi svjestan novog identiteta i zato još uvijek nešto tražiš. Ono kažeš, jeste dobro ovo evanđelje, imam Hrista, ide, ali opet nešto tražiš. Nemoj ništa da tražiš, ti sve dobio. Ti si uspio kad si primio novi identitet. Samo što to još ne vidiš. Još to nije postala realnost u tvom životu. Zato što još uvijek živiš po gledanju. Prebaci težište na vjeru, prebaci težište na Božju riječ. Odrekni se starih stvari, odrekni se ovog svijeta. Uloži u Boga, uloži u Hrista, uloži u Bibliju, time se bavi, razmišljaj o tome i stvarno će ti se život promijeniti u praktičnom smislu. Više nećeš ništa tražiti. Drugi će tebe tražiti.